Dogodilo se čudo u Novom Meksiku koje je toliko nemoguće da će mnogi reći da je laž, ali dokazi postoje. O čudo je dokaz što može učiniti malo vjere i ustrajne molitve. Da našem Bogu ništa nije nemoguće. No vjerujemo li doista tim svetim riječima iz Biblije? Bogu ništa nije nemoguće. Samo malo vjere može pomaknuti planine. Stoga s čime god da se suočavaš, reci tom problemu kakvog velikog i moćnog Boga imaš na svojoj strani. Mnogi ne znaju za ovaj čudesni događaj koji se dogodio u kapelici Loreto u Novom Meksiku. Ovo čudo godišnje privuče čak oko 250 tisuća posjetitelja. Kapela je izgrađena u 19. stoljeću. Kad je kapelica dovršena, časne sestre su shvatile da im nedostaje stubište za galeriju. I odlučile su moliti deveticu svetom Josipu da im on pomogne. Jer sveti Josip je bio stolar po zanimanju. I provele su 9 dana u molitvi. A zadnji dan devetnice, njihova vrata pokucao je stranac koji je rekao da je stolar, da će izgraditi stepenice. Potpuno sam, bez ikakve ljudske pomoći, ovaj misteriozni čovjek izgradio je stube savršenim stolarskim zanatom. Stube stoje same, bez centralnog i potpornog stupa, a stolar nije koristio niti jedan jedini čavlić, čak ni ljepilo, i nitko ne zna kako je uspio izgraditi ovako nešto. Za svoj posao nije uzeo plaću. A nakon znanstvenog proučavanja ustanovljeno je da takvo drvo ne postoji nigdje u blizini. Časne sestre, vidjevši stepenicu, znali su da je u pitanju čudo svetog Josipa kojeg Isus poslao u kapelicu da riješi njihov problem sa stubama. I od tada ove stube su poznate u svijetu kao čudesne i postale su mjesto divljenja i hodočašćenja. Kapelica Loreto krije pravi misterij. Do dana današnjeg nije se saznalo tko je, kako i s kojim drvetom zgradio stepenice. I ne zna se kako one uopće stoje jer prko se svemu ljudskom. Ustanovljeno je da takvo drvo ne postoji nigdje. Svi inženjeri, znanstvenici, arhitekti, stolari i drugi stručnjaci koji su stube pregledavali priznaju da je u pitanju čudo. Jer nitko do sada nije mogao shvatiti kako je moguće da stubište stoji samo za sebe i od sebe, bez ikakve potpore. Zanimljiva je činjenica da čudesne stube broje točno 33 stepenice, odnosno broj Isusovih godina. Međutim, kod Boga uvijek postoji način. U Izaiji Bog kaže, evo činim nešto novo, sada izvire, zar ne opažaš? Napravit ću put u pustinji i rijeke u pustinji. Drugim riječima Bog nam govori, nije važno kakva vaša situacija izgleda i koliko dugo je takva. Ja sam Bog i mogu učiniti nemoguće u tvom životu. Ako je potrebno, mogu čak izazvati da rijeka poteče pustinjom. Jeste li suočeni s nemogućim? Jeste li umorni od čekanja promjena? Ako je tako, nije vrijeme za odustajanje. Vrijeme da povećate sva očekivanja i odlučite vjerovati Bogu da Bog može napraviti put. A ove stepenice koje prkose znanosti samo su dokaz koliko je naš Bog stvaran, živ, velik i moćan. Koliko je uključen u naše živote i želi nam pomagati i činiti nemoguće. Zapamti, našem Bogu ništa nije nemoguće. Sudi se vjerovati. Neka tvoje molitve budu velike. Nastavi vjerovati da Bog može sve, bez obzira na to kako tvoje okolnosti trenutno izgledaju. Biblija kaže da je on sposoban učiniti neizmjerno više od svega što tražimo ili zamislimo. Kad se osjećate slabo, moli Duha Svetoga za milost i snagu, da ustaneš i kreneš naprijed. Nastavi moliti, vjerovati, imaj povjerenja. Stavi svoju nadu Boga. Kad staviš svoju nadu Boga, tad se stavljaš u savršenu poziciju za čudo.